to je Klub zastupnika nacionalnih manjina i kolega Vladimir Bilek, izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege, pa evo prije nekih mjesec dana je zadnji put od Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze došlo i otvoreno pismo prema nekim našim kolegama, prema predsjedniku Vlade RH. Evo i osobno sam pokušao i protekli tjedan razgovarao i sa predsjednikom Vlade da se nešto napravi u smjeru rješavanja ove opake bolesti. Neki od kolega također su dali potporu ovoj inicijativi, a dozvolite mi da pročitam još jednom ovo otvoreno pismo s obzirom da je jučer bilo povjerenstvo, a još neke stvari nisu dovršene. Poštovani predsjedniče Vlade RH, obraćam vam se ispred Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze s apelom da se osobno uključite i podržite našu borbu da lijekovi za 150 oboljelih od ove smrtonosne bolesti konačno i u našoj zemlji budu stavljeni na listu HZZO-a. Prošla su već 2 sastanka povjerenstva HZZO-a za lijekove bez pozitivnih i konkretnih poteza. Kao što sam rekao, jučer je bio i 3. 2 mjeseca se pokušava kampanjom Kaftrio udah života osvijestiti važnost lijekova Kaftrio, Kalideko i Orkambi za oboljele, uglavnom djecu jer odraslih osoba gotovo da i nema. Bolest ih nažalost nemilosrdno ubije na tom putu i ne dožive ono što je danas u svijetu moguće, a to je živjeti s ovom teškom dijagnozom. Ovim lijekovima se utječe na uzrok bolesti, a prvi od njih Orkambi je već 10-tak godina u primjeni u svijetu i Europi. U susjednoj Sloveniji su od prošle godine sva 3 lijeka Kaftrio, Kalideko i Orkambi. Oni su na listi, dok naši oboljeli nažalost mogu samo pogledom u smjeru granice osvijestiti nemoć jer kod nas ti lijekovi još uvijek nisu odobreni. Radi se o lijekovima čiji rezultati su nedvojbeni i transparentno mjerljivi u dokumentaciji koja je dostavljena HZZO-u. Kandidati za transplantaciju pluća nakon primjene lijeka skidaju se s liste, oni ovisni o boci kisika više ju ne trebaju. Organi više ne propadaju jer se utječe na uzrok i ispravlja se greška nastala na proteinu te on postaje funkcionalan. Bolest se sada liječi samo simptomatski i skraćuje nažalost životni vijek. Izuzetno su visoki troškovi transplantacija koje se uglavnom obavljaju u inozemstvu. Troškovi čestih hospitalizacija oboljelih i troškovi lijekova koji samo privremeno krpaju rupe nastale zbog progresije bolesti. Hrvatska je zemlja u kojoj je lijepo živjeti. Nažalost, kada nemaš dijete čiji život ovisi o nečijoj odluci, je li vrijedan da se novac na njega potroši ili imamo neke druge prioritete. Hrvatska je zemlja u kojoj se treba boriti za život jer se ne podrazumijeva da će to sustav sam prepoznati u ovim slučajevima. Riječ je o zajamčenim ljudskim pravima i pravima djece jer su oboljeli mahom djeca, a čija su prava garantirana dokumentima kako UN-a, tako EU, pa i najvišim pravnim aktima RH. Evo i udruga i ja osobno apeliram na sve relevantne osobe u RH da od HZZO-a zatražimo da se ipak stavi lijekove proizvođača Vertex Pharmaceutaicals na listu posebno skupih lijekova i osobno podržavam i priključujem se borbi jer i svaki spašeni život je odluka s kojom se već sutra možemo ponositi. Kolegice i kolege, mi možemo duboko udahnuti. Odobrimo ovaj lijek, evo i osobno poznajem nekoliko djece koji nažalost boluju od ove teške bolesti i pridružio sam se kampanji od starta kao i mnogi drugi, kao i planinarska društva, udruge, mnogi političari, mnogi sportaši, reprezentacije RH. S te strane, molim vas, odobrimo ovaj lijek, pružimo Tonki i Viti i još 150 oboljelih od cistične fibroze udah života. Hvala lijepo.